Dobar dan, ja sam Mate Kosor i u ovom videu pokazat ću vam dva primjera traženja površine, odnosno rješavanja određenog integrala koja možemo riješiti Simpsonovom formulom, odnosno Simpsonovom metodom integracije. Simpson je jedan poznati matematičar, ali prije njega jedno 100 godina poznati matematičar i astronom Kepler koristio je iste ovakve formule. Pa da vidimo u čemu se sastoji ta Simpsonova formula. Ako želimo odrediti površinu ovako jednog nepravog oblika ispod grafa krivulje, recimo da je ovo crveno graf krivulje, a crvenim točkama označeno područje između ovog pravca x jednako a, x je jednako b, x osi i krivulje, onda možemo iskoristiti ovu ovdje formulu. Ova formula dati će određenu procjenu ove površine nepravilnog oblika. Izgleda malo nezgrapno, međutim pogledajte što ona uključuje. Imamo širinu segmenta, dijeljeno 6, zbrajamo jednom vrijednost funkcije u lijevom kraju, jednom vrijednost funkcije u desnom kraju i 4 puta vrijednost funkcije u polovištu. Zašto formula izgleda tako kako izgleda? Možete pogledati u mom sljedećem videu koje je dostupno klikom na karticu. Evo primjera kojeg ćemo riješiti. Ovdje je dana eksponencijalna funkcija sa bazom prirodnog logaritma i gledamo površinu ispod te krivulje do x osi od x je jednako 0 do x je jednako 1. Površina je ovdje označena sa crvenim točkama. Što mi kaže Simpsonova formula? Trebam iskoristiti vrijednost u lijevom, desnom kraju i polovištu i računati sa širinom ovog segmenta b minus a. Ja ću tu širinu segmenta označiti sa d. A ove vrijednosti u lijevom kraju sa f od 0, vrijednost u sredini sa f od 1 i vrijednost u desnom kraju sa f od 2. Tako da formula sad izgleda ovdje ovako. Stavit ću sad u tablicu lijevi kraj x0, polovište x1 i desni kraj x2. To će biti 0, 1 polovina i 1. Zatim ću u svakom od tih parametara izračunati vrijednost. Dobio sam f0, f1 i f2. I na kraju sve te vrijednosti uvrštavam u formulu i dobivam vrijednost procjene ove površine uz pomoć Simpsonove formule. 1,71. Koliko je to točno? Pa neću znati dok ne znam točno rješenje. Ovo je dosta jednostavan primjer i ovdje se točno rješenje može izračunati uz pomoć određenog integrala. Možete to provati sami. Rezultat ispada vrlo blizu ovom što ste izračunali. Provajte sami. I relativna greška je manja od 1%. A hajdemo sada vidjeti kako možemo primijeniti Simpsonovu formulu na traženje površine uz raspodjelu cijelog segmenta na više dijelova, n dijelova. Ranije, kad sam imao samo jedan segment, trebale su mi tri točke unutar tog segmenta, odnosno tri vrijednosti funkcije, u lijevom, desnom kraju i u polovištu. Sada, ako podijelim cijeli ovaj segment od a do b na više dijelova, ajmo reći da podijelim na 8 dijelova, ovako, onda unutar ovog prvog dijela imam dvije vrijednosti u ovoj tu točki lijevo, u ovoj tu točki x2 desno i u polovištu x1. Pogledajte, trebaju mi dakle dva podsegmenta da imam jedan segment na kojem mogu primijeniti Simpsonovu formulu. Zato što Simpsonova formula zahtjeva tri parametra, odnosno tri vrijednosti. Jedna, druga, treća vrijednost. Na sljedeća dva segmenta primijenit ću opet Simpsonovu formulu
uz pomoć ove tri vrijednosti, zatim na sljedećem segmentu uz pomoć ove tri vrijednosti i tako dalje, dok ne dođem do zadnja dva podsegmenta uz pomoć ovih ovdje vrijednosti ću izračunati procjenu Simpsonove formule u ovom tu dijelu. Ajmo vidjeti kako to izgleda u formuli. Dakle, primijetite, s obzirom da nam dva podsegmenta raspodjele čine jedan segment za primjenu Simpsonove formule, Simpsonovu formulu ovako u dijelovima možemo primijeniti samo kada nam je cijeli segment podijeljen u paran broj dijelova. Dakle, n mora biti paran broj. I koje ćemo rješenje dobiti? Kolika će biti naša procjena? Pa naša ukupna procjena će biti procjena na prvom dijelu plus drugom i tako dalje. Pogledajte, procjena na prvom dijelu uključuje prvu vrijednost, četiri druge vrijednosti i ovu treću vrijednost označenu ovdje sa F2. Sve skupa množimo s ovim tu faktorom d kroz 6. Taj d je širina ovog cijelog segmenta za primjenu Simpsonove formule. Međutim, taj segment uključuje dva podsegmenta raspodjele. Pa je d jednako 2h, a h je širina svakog podsegmenta raspodjele. Dakle, kada uvrstim ovdje 2h kroz 6, to je zapravo h kroz 3. I to je faktor koji množi sve ovo. U drugom dijelu Simpsonove formule zbrajam u lijevom kraju F2 4 puta vrijednost u polovištu, to je F3, i jednom vrijednost u desnom kraju, to je F4. Pogledajte ovdje. I tako dalje. U ovom zadnjem podsegmentu, odnosno zadnja dva podsegmenta, u ovom zadnjem dijelu gdje primjenjujem Simpsonovu formulu, zbrajam vrijednost u lijevom kraju, F6, plus 4 vrijednosti u polovištu, 4 puta F7, i plus vrijednost u desnom kraju F8. Ako je to bio zadnja dva podsegmenta, onda je u tu Fn, Fn minus 1 i Fn minus 2. Pogledajte ovdje. E sad, ono što ovdje možemo primijetiti, slično kao kod trapezne formule, ove vrijednosti u rubovima neki put se ponavljaju. Jer pogledajte, F2 se koristio za procjenu Simpsonove formule S1 i F2 se koristi za procjenu ove Simpsonove formule S2. Evo ga, tu je. Dva put se javio. Znači, ovdje F2 se javlja s faktorom 2 sve skupa. I opet F4 isto tako, pogledajte, F4 se koristio za S2 i za S3. Tako da se F4 isto javlja s faktorom 2. I ovaj ovdje F6 sa faktorom 2. Jedini od parnih indeksa koji se najavljaju dva put su ovi ovdje na rubovima, F0 i F8. Oni se javljaju samo jednom. Neće se ponoviti dalje F0, niti se F8, odnosno zadnja ova vrijednost funkcije u sasvim desnom kraju, nije javila nigdje ovdje ranije. Dakle, zaključno, ovi prvi indeksi se u ovoj tu sumi javljaju samo jednom, svi ostali parni indeksi se javljaju uz faktor 2 i svi neparni indeksi F1, F3 i tako dalje, ovo je zadnji neparan indeks ovdje, se javljaju uz faktor 4. Dakle, to mogu zapisati ovako, moj faktor ispred svih pribrojnika je h kroz 3, F0 i Fn sam stavio jednom, sve parne indekse mogu se zapisati ovom ovdje sumom uz faktor 2 i sve neparne indekse uz faktor 4. Nije bitno da koristite formulu baš u ovakvom obliku. Bitno je da zapamtite što množite s faktorom 1, faktorom 2 i faktorom 4. A ja ću vam to pokazati odmah ovdje na primjeru. Ovdje ćemo sad primijeniti tu složenu Simpsonovu formulu na određivanje površine ovog ovdje nepravilnog oblika. Zapravo ovdje vidite mnogo oblika, mi ćemo računati površinu ovog oblika omeđenog sa krivuljom s brojem 3. Dakle, ovdje vidite krivulju broj 3, lijevo i dolje. Gore imamo ovu ravnu liniju na kojoj piše main deck
I desno će nam granica biti ovaj okomiti pravac u sredini. Uzet ćemo da je svaki ovaj mali kvadratić širina i visina 1, recimo 1 metar. U praksi, ova tu krivulja je dio ovog cijelog spektra krivulja, a to su zapravo glavne linije, odnosno glavna rebra jednog broda. Dakle, to su presjeci broda i mi ovdje sad računamo površinu jednog od tih presjeka, što će nam kasnije koristiti kad budemo trebali izračunati zapremninu, odnosno volumen cijelog ovog broda. Pa ajmo vidjeti kako bi to napravili. Ovdje pogledajte, u tom dijelu lijevo i desno imamo podjelu u 8 dijelova, 8 ovih kvadratića. I mi ćemo diskretizirati tu funkciju u 9 mjesta. Dakle, u svakoj ovoj horizontalnoj liniji, ovoj tankoj horizontalnoj liniji, gledat ćemo gdje ona sjeće ovu krivulju označenu brojem 3. I mjerit ćemo zapravo udaljenost od te krivulje do ove visine gore. Zapravo ja bih mogao od toga napraviti tablicu. Ove vrijednosti F0, F1 do F8 unijeti ću u tablicu. Dakle, ovdje mjerim prvu ovu vrijednost F0, dakle kolika je udaljenost od krivulje 3 do main deck, sasvim lijevo. Zatim kolika je udaljenost od krivulje 3 do main deck na ovoj drugoj okomitoj tankoj liniji, na trećoj okomitoj tankoj liniji, četvrtoj, petoj, šestoj, sedmoj i osmoj. I sada uvrštavam te vrijednosti ovdje u ovu Simpsonovu formulu u složenom obliku. Dakle, množit ću sve skupa sa h kroz 3. Što je ovdje h? H je ovdje cijela širina, imamo 8 kvadratića, dakle ukupna širina je 8, dijeljeno na 8 dijelova, svaki kvadratić je širine 1. Dakle, h nam je 1. Uvrtit ćemo, dakle, 1/3 kao faktor ispred ovog skupa pribrojnika u Simpsonovoj formuli. Sad ćemo zbrojiti prva vrijednost, to je f0, i zadnja vrijednost f0 s faktorom 1. Sa faktorom 4 zbrajamo sve neparne vrijednosti, dakle f1 plus f3 plus f5 plus f7, to je sve sa faktorom 4, i sa faktorom 2 sve preostale parne vrijednosti, f2, f4 i f6. Kad sve to skupa zbrojimo i oduzmemo, dobijemo površinu ovog ovdje oblika. Evo toliko u ovom videu, nadam se da vam se sviđa, nadam se da ste naučili nešto korisno. Ja sam napravio još nekoliko videa sa Simpsonovom formulom, pa možete pogledati ovdje i kliknuti na završnom ekranu. Do nekog sljedećeg susreta, želim vam lijep pozdrav!